Bog svima, dobrodošli u još jednu emisiju Naša dica. U potrazi za mladim izvanrednim ljudima ovoga puta došli smo u Labin. Čini se da su se ovdje na istočnoj obali Istre mladi odlučili boriti protiv ekonomske krize, jer kad oni ne mogu dobiti radno mjesto, naprave si ga sami. Nalazimo se u labinskoj udruzi Alfa Albona. Sa nama su Alen Halilović i Jelena Batelić. Bog. Alene, možeš li nam reći malo o Alfa Alboni? Pa mogu reći prije svega kako smo došli do toga da imamo udrugu mladih. Naime, u Labinu imamo par ljudi koji jednostavno su, nakon što su bili gotovi sa svojim fakultetom, su donijeli odluku da su htjeli nešto raditi. Htjeli su biti aktivni u svojoj samoj lokalnoj zajednici i pokušavali su se naći. Znači, koji je opis posla, šta da rade, sa kim da rade, da jednostavno budu prije svega sretni, da imaju svoj neki hobi, ali da za to rade aktivno i da to da bude njihov posao. Shvatili su da rad mladi sa mladima i radi sve moguće aktivnosti za razvoj lokalne zajednice i da je ono što rade korisno, i onda su shvatili da je najbolji način da jednostavno osnovati neku udrugu mladih. I došli smo do toga da sad imamo udrugu mladih u kojoj rade 4 osobe, udrugu mladih koja se većinom financira preko vanjskih izvora, preko fondova od Europske unije, udrugu mladih koja je kontinuirana, udruga mladih koja planira, udruga mladih koja ima stalne korisnike i udruga mladih koja ima svoj neki osnovni cilj, a to je u biti razvoj svojih korisnika, tako da razvija ljude koji rade u samoj udruzi. Znači, razvojem zaposlenika razvijamo svoje korisnike, razvijamo udrugu i na kraju krajeva osnovni cilj i misija same udruge je upravo razvoj lokalne zajednice. Koliko godina je već to tako? Udruga je osnovana 2011. Sa time da ljudi koji su ušli u samu udrugu su bili ljudi koji su bili inače ranije aktivni. To su bili ljudi koji su bili aktivni u nekim udrugama, što studentskim, što običnim udrugama. To su ljudi koji su bili aktivni po savjetima mladih i onda smo uspjeli naći 3 osobe koje su bile najaktivnije i onda smo mi počeli, tako da udruga je počela 2011. sa 3 osobe. Pa vi ste zapravo u jednom vrlo kratkom periodu od 2011. godine od male udruge postali vrlo velika i aktivna udruga. Danas surađujete sa mnogim ostalim institucijama. Pa dosta često imamo upit kako od nule doći do ovoga stanja što imamo sada i kako u tako malo vremena. Postoje par nekih uspjeha, znači postoje par koraka koji smo vidjeli da su biti ključni za uspjeh tako nekih udruga. Prije svega je sam kadar. Znači, ljudi koji su unutra moraju biti aktivisti, moraju biti mladi koji su željni promjena i mladi koji su buntovni. Ako imamo danas ljude koji su mladi, koji su pasivni, jako teško će se pokrenuti, jako teško će raditi nešto za razvoj lokalne zajednice. Druga stvar, trebamo imati mlade ljude koji su svjesni da ako razvijaju lokalne zajednice, razvijaju sami sebe. I što više se fokusira na razvoj lokalne zajednice, to će više razviti sebe kao osobe. I treća stvar je biti u korak s apsolutno svime. Sa tehnologijom, sa natječajima, sa novim idejama, sa inicijativama. Kada ste u korak i kad imate dobar kadar, uspjeh je tu siguran. Alen, reci nam, kakvi su to današnji buntovnici? Kako trebaju izgledati? Sasvim prosječni mladi ljudi, nije bitna struka, nije bitan fakultet, nije bitna srednja škola, bitno je samo da su mladi svjesni stanja kakvo je u zemlji, svjesni stanja u regiji i mladi koji su željni promjene, ali na način da su mladi agenti promjene, znači mladi lideri koji su svjesni kakvo je stanje, koji su željni da sudjeluju u samoj promjeni. Ne da sjede doma i da čekaju da je neko dođe i kuca na vrata i kaže stigla je promjena, nego da su ti mladi koji izađu na ulicu, koji izađu u udrugu, koji izađu negdje i koji kažu mi smo svjesni, mi smo ti koji možemo nešto pokrenuti, nešto napraviti i nešto učiniti za finalni korak, razvoj svojih korisnika, razvoj same sebe. Da li si ti zadovoljan pozitivnim buntovništvom mladih Labinjana? Pa zadovoljan sam buntovništvom naših korisnika usluga i zadovoljan sam sa ljudima koji rade u samoj udruzi. Labin nije po ničemu različit u odnosu na ostale općine, u odnosu na ostale gradove, što u Istri, što u ostalim dijelovima. Jednostavno što su se u Labinu u tom momentu našli jedan kadar ljudi koji su uspiju spojiti u jedan kvalitetan tim. Da li sam zadovoljan? Ne. Onaj dan kad bude zadovoljan, vjerojatno više neće raditi u ovom tu sektoru i upravo zato ovaj sektor je bitan jer uvijek ima mjesta za napretkom.
I aktivizam je nešto što se uči, aktivizam je nešto što se gaji i aktivizam je nešto što se stječe. Vjerujem da u samoj zemlji je stanje takvo da uvijek ga nedostaje, uvijek ga može više, ali onda kada ga imamo treba ga oblikovati i usmjeriti onaj način gdje je najviše potreban. Danas je to potreban upravo u sektoru mladih, upravo u pitanju zapošljavanja mladih i upravo u pitanju mobilnosti mladih ljudi. Koliko ste vi zapravo napredovali, vidi se po tome da danas u Labinu ne postoji samo Alfa Labona, nego već postoji i Centar za mlade Istarske županije. Nešto više o centru reći će nam Jelena. Što je zapravo centar, kako se razlikuje od same udruge Alfa Labone? Pa evo, znači mi provodimo jedan projekt kontinuirano od 2012. Koji se zove Infocentar za mlade Istarske županije i drago nam je da je baš u Labinu, da nemaju samo veći gradovi neke centre za mlade. Tako da evo, 2012. godine otvorili smo se mi, također i Karlovac i također i Gospić. Tako da smo u principu otvorili jednu regiju Zapad. Tko je zapravo pokrenuo to pitanje otvaranja centra? Pa to pitanje pokrenuli smo u principu mi, budući da smo radili jedan projekt koji se zove Studija mladih grada Labina i evo, ko što je Alen rekao, da su u principu sve općine i svi gradovi isti, tako da smo shvatili kroz tu studiju taj nedostatak kvalitetnih informacija i šta se mladima sve nudi i da oni tih mogućnosti uopće nisu svjesni. Koliko je centar, dakle samo osnivanje centra ovdje u Labinu, promijenilo situaciju? Da li već sada, nakon 2 godine, možete vidjeti nekakve rezultate? Pa naravno da da. Evo, pa i ja kad sam završila fakultet i prije što se počela baviti ovim, uopće nisam imala pojma koje mi se niti mogućnosti sve nude, koje edukacije, koje treninzi, kako mogu napredovati. A onda kasnije kad sam počela raditi, sve više proučavati, educirati, sam shvatila u principu da je bilo dobro da i drugi mladi ljudi, druge mlade osobe znaju šta im se sve pruža. Jer na kraju krajeva svi smo mi odgovorni sami za sebe i za svoj napredak. Jasno. Dakle, centar jest smješten ovdje u Labinu, ali on je zapravo otvoren za sve mlade ljude koji su zainteresirani. Tako je, znači centar je otvoren za sve mlade ljude, mi informiramo putem društvenih mreža, informiramo putem naše web stranice, imamo također i radio emisiju koja se zove Infocentar, tako da je jedan širi spektar informiranja. Ali eto, najviše nam se mladi javljaju upravo preko društvenih mreža ili putem maila, a nešto malo manje dolaze. A što to mladi mogu saznati? Mi provodimo 2 projekta, jedan je Centar za mlade gdje imamo dnevne aktivnosti, a drugi je taj Infocentar za mlade Istarske županije. Preko njega informiramo mlade o edukacijama, o treninzima, o stipendiranju, o svim mogućnostima kako bi oni mogli napredovati. Ali osim toga i o slobodnom vremenu, aktivnostima kako se mogu malo i razonoditi, ne samo da su usmjereni jako puno i na napredak i na takve stvari. Pa upravo to sam sad htjela reći. Možda mladi misle da je ovo sasvim nešto vrlo ozbiljno, ali ja sam primijetila da tu ima puno zabave i puno putovanja. Pa možeš nam nabrojati neka posljednja i najznačajnija? Pa evo mogu da, imali smo, recimo, provodimo Europsku volontersku službu, tako da primamo, šaljemo i koordiniramo volontere unutar Europske unije i redovito šaljemo volontere vani. Trenutno se 2 cure nalaze, jedna je u Mađarskoj, jedna u Sloveniji, oba 2 na 6 mjeseci. One su iz Labina? Ne, jedna je iz Rijeke, jedna iz Dubrovnika. Iako smo, to što sam sama rekla, stacionirani u Labinu, djelujemo i na području cijele Istarske županije, a što se tiče tog programa i za cijelu Hrvatsku. Tako da cure su nam trenutno vani, jako su zadovoljne, a jako puno ljudi ne zna i pogotovo mladi da su većini tih programa besplatni. I recimo konkretno što se tiče Europske volonterske službe, mladima koji otiđu na takav projekt u neku drugu zemlju, plaćeni su i putni troškovi, plaćen im je viza, plaćen im je smještaj, režije, tečaj stranog jezika, a osim toga dobivaju i mjesečni džeparac. Na volontersku službu može se otići tijekom cijele godine? Tako je. Dobro. Dakle, nikada nije kasno za prijavu? Nikada nije kasno. Nažalost, samo godine ograničavaju. Koje su te godine? Od 18 do 30. Ovi su Labinjani zaista svestrani, pa su tako krenuli i u poduzetničke vode. Znate li što je to društveno poduzetništvo? Sa nama je još jedan mladi Labinjan. Kako je tvoje ime? Borjan Batagelj. Borjane, koja je tvoja uloga u Alfa Alboni? Evo, ja sa Alfa Albonom surađujem zadnjih nekih malo više od pola godine. Glavna uloga je bila suradnja na
jednom projektu koji je Alfa Albona inicirala i poslije okupila radni tim. Projekt se zove Zgrada društvenog poduzetništva u Labinu. I taj projekt je u zadnjih godinu dana dobio 3 nacionalne nagrade za socijalno poduzetničku ideju, za inovaciju i jedna nagrada od Zagrebačke banke Inesta. Znači ušli smo u top 10 socijalno poduzetničkih projekata i tu sam se u biti aktivno uključio u suradnju sa udrugom kao vanjski suradnik. Reci nam, šta je to socijalno poduzetništvo? Socijalno poduzetništvo, odnosno društveno poduzetništvo, je jednaka stvar kao i poduzetništvo u klasičnom smislu, s time što ima jednu dodatnu komponentu, a ta dodatna komponenta je stvaranje dodatne vrijednosti za lokalnu zajednicu i stvaranje dodatne vrijednosti za stanovništvo lokalne zajednice. U tom svemu ima izrazito puno komponenti, znači na koji način jedno poduzeće koje je društveno poduzeće, odnosno socijalno poduzeće i razlikuje se od standardnog kapitalističkog poduzeća, da ga tako nazovemo, to je što ono daje u svojim proizvodima i uslugama nazad u lokalnu zajednicu određeni dio svojeg profita. Dobro, kako je to funkcioniralo sa Labinom? Da li je to prvi put da se u Labinu ovako nekakav projekt provodi? Pa ja mislim da smo mi jedan od pionirskih projekata u cijeloj Hrvatskoj što se toga tiče. Evo nedavno smo baš čitali, našli smo se na netu sa svojim projektom i čitali smo da smo jedan od 5 projekata društvenog poduzetništva, znači koji su sada ovako aktivno krenuli u Hrvatskoj. Sve to skupa je krenulo još dosta godina prije, ali u nekim drugim krajevima Hrvatske, znači najjače društveno poduzetničke zone recimo su sjeverozapadna Hrvatska, područje Čakovca i Zagreb, a što se tiče Istre mislim da je ovo prva stvar, barem prva ona koja je glasno izašla u medijima na području Istarske županije, znači kao socijalno poduzetnički projekt. Pa kako si ti zadovoljan aktivnostima mladih? Kako su se oni uključili? Mladi iz Labina, ali iz cijele Istarske županije. Pa prva stvar, aktivnostima sam jako zadovoljan zato što nas je 7 u timu koji radi na ovom projektu Zgrade društvenog poduzetništva i svi su mladi. Ja sam najstariji od njih, tako da to mi je super. Ostali, sad, kako smo sad tek krenuli sa izlaženjem u javnost, znači nečeg što se kuha već preko godinu dana, postavili neke temelje, dobili te nagrade koje su nam jako puno značile za samu motivaciju. Sada tek upoznajemo ostatak javnosti, naravno prvenstveno mlade ljude u kojima tražimo i suradnike i suport sa projektom i mislim da 99% odjeka da su pozitivni. Dragi mladi, eto prilike za angažmanom, a za sve one koje još nismo uvjerili... Imam jednu poruku, definitivno, znači kod nas u Alfa Alboni i u našem timu, među našim članovima, možete naći jako puno informacija vezanih uz društveno poduzetništvo. Društveno poduzetništvo je nešto što u Europi u zadnjih nekoliko godina strašno skočilo, nešto oko čega se očekuje veliki boom u Hrvatskoj i nešto što je jako bitno, svakim danom raste, zapošljava nove ljude i otporno je na krizu i mislim da mladim ljudima u ovakvoj situaciji u Istri i u Hrvatskoj će nešto biti jako zanimljivo i slobodno neka nam se obrate ako žele imati neke druge informacije dodatne vezane uz to. Hvala ti puno. Molim lijepo.